Petkom u programu Radija Ljubuški od 13 sati i 15 minuta slušate emisiju Štik. Tu nema nepoznatih ljudi. Lijevo od mene je bio Bill Gates. Desno od mene Tom Cruise sa svojom nekakvom svitom, a ispred mene Michael Jordan sa svoje troje djece i sa svojom gospođom. A dole vidim uz Adrianu Limu idu novinari i pitaju je nešto. Prelijepa konobarica me usluživa, grije me mediteransko sunce i skupo mi je 35 kuna dati za bijelu kavu. Tu morate 350 kuna platiti kavu u tom ambijentu, pa sam rekao gospodinu svo poštovanje, ali pijete kavu 3500 godina starom gradu u takvome društvu i onda ne smije kava biti skupa 35 kuna. Svaki petak emisija Štiko od 13 sati i 15 minuta na 99,4. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Slušate emisiju Štiku koju je vodeći analitičar društveno-političkih događanja u BiH Ivane Rešire analizira tri aktualne teme. Šire, dobar ti dan. Dobar dan i dobar dan. Pozdrav cijenjenom slušateljstvu Radio Postaje Ljubuški. Za današnju emisiju odabrali smo sljedeće teme. Prva tema, rasprava o BiH u Europskom parlamentu. Druga tema, predstavnici privatnih tvrtki od parlamentaraca traže uvoz radne snage u BiH. I treća tema, summit NATO-a u Vilniusu. Idemo na našu prvu temu. Europski parlament na zasjedanju u srijedu usvojio izvješće Europske komisije o stanju u Bosni i Hercegovini tijekom 2022. godine, a na stranici Europskog parlamenta objavljeni su detalji cijelog dokumenta, odnosno usvojene rezolucije. Usvojeni dokument ima 93 točke i nekoliko stranica teksta, tako da bi vrlo teško bilo prenijeti sve što je tekstom obuhvaćeno. U tekstu rezolucije Europski parlament je pozdravio odluku Europskog vijeća da dodijeli Bosni i Hercegovini kandidacijski status. Prepoznajemo važnost Zapadnog Balkana u proširenju Europske unije i pozivamo Europsku uniju da ubrza proces pristupanja Bosne i Hercegovine, naglašava se u tekstu. U dijelu rezolucije Europski parlament je pozdravio i opredjeljenost Bosne i Hercegovine prema NATO-u i Europskoj uniji. Izraženo je žaljenje zbog neprovođenja odluka Europskog suda za ljudska prava. Kada je riječ o medijskim nastupima, o ovoj sjednici Europskog parlamenta i onome što se govorilo o Bosni i Hercegovini, najviše je medijski istupala Željana Zovko, ali ja bih ipak izdvojio jedno drugo mišljenje. Naime, Sunčana Glavak, također eurozastupnica, rekla je u raspravi da žali što se konstitutivni narodi spominju samo jednom i to u kontekstu da se primaju na znanje i da izborni zakon mora osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Šire, jesi li pratio raspravu i kako se čine zaključci koji su opširni, ali stalno se u njima ponavlja, da ja kažem, na svoj način to jedno te isto, što bi rekao naš narod. Evo, ovo je što smo već na početku naglasili, pa tu govori se o vladavini prava, o demokraciji, o borbi protiv korupcije i tako dalje. Međutim, nešto konkretno o unutarnjem uređenju Bosne i Hercegovine, o Dejtonskom sporazumu, njegovoj primjeni konkretnijoj provedbi toga na terenu, nema toliko toga tih riječi, nije to naglašeno koliko bi trebalo biti, a to je po mom mišljenju možda u ovom trenutku najvažnije. Pa da, uopćenizirana priča europskih parlamentaraca, tri rak rane u Europi u ovome trenutku, ona najmalignija, rat u Ukrajini, pa onda problemi na Kosovu i problemi kod nas, nažalost, u Bosni i Hercegovini. Kontinuirane tenzije koje ne prestaju i ona kontinuirana greške, rekao bih, naših političara koji stalno traže da naše probleme rješava Europa i svijet.
Dok ih mi ne riješimo, nećemo ih ni riješiti. Šta nam fali? Fali nam jedan iskreni dijalog kojeg nema. Ovdje se ide tko će koga više prevariti. Ovdje kompromis nije plus, ovdje je kompromis poraz i dok god tako razgovaramo, mi ne možemo na zelenu granu. Što su Europljani u Europskom parlamentu raspravljali? Raspravljali su općenizirani temama od ovih 14 dilova koje bi trebalo uraditi da bi pristupila Europskoj uniji, makar prvim koracima Bosne i Hercegovine, u ovom trenutku je debelo iza nekakvih vidljivih pomaka prilaza Europskoj uniji, kako sad stvari stoje, nikad nećemo ući u Europsku uniju, ove pameti i situacije. Da, bilo je tu sporadičnih napadaja na gospodina Dodika vezano za neke odluke, vezano za Ustavni sud koje je Skupština Republike Srpske donijela neki dan, dakle suspendiranju Ustavnog suda na teritoriju Republike Srpske, prijetnje da će i tužiteljstvo i SIPA doživjeti istu sudbinu, to su parlamentarci listom kritizirali. Međutim, ono što su bošnjački političari Sarajeva htjeli, totalne sankcije i smjenu Milorada Dodika, to se nije dogodilo, toga nema. Escobar je ovaj američki političar zadužen za jugoistok Europe neki dan rekao nema nikakvih sankcija Dodiku, jedino ako bi zaista izravno raspisao referendum o odcjepljenju, onda će ko nešto djelovati. Dakle, pojedini političari Sarajeva su mislili da će se dići NATO-vi avioni, bombardirati Republiku Srpsku i tako spašavati BiH. A onda Escobar i Murphy i ostali rekli to su vlažni snovi, nema od toga ništa, to se nikad neće dogoditi, vi se morate između sebe dogovoriti. Ima jedna zamka političkog Sarajeva koja Dodiku ide na ruku, a oni je ne kuže. Oni cijelo vrijeme prizivaju međunarodne snage EUFOR-a ili NATO-a na entitetske granice, pa spominju gore Brčko kao da se zatvori komunikacija zapadnog i istočnog dijela Republike Srpske, odnosno Banja Luke i Prijedora sa zapadne strane i istočnih općina i gradova Republike Srpske sa zapadne strane i istočnih ovih općina i da na takav način prekidom te komunikacije žile kucavice se uništi Republika Srpska. Ništa od toga nema, osim što prijeti užasna opasnost. Ako bi snage EUFOR-a stale na granicu entitetsku, to je kraj Bosne i Hercegovine. Svačaju lovi Sarajeva šta oni traže. Oni na volej nabacaju nogometnu loptu Miloradu Dodiku. On čak priziva NATO na entitetske granice. To je gotovo sigurna podjela države na Republiku Srpsku i na federaciju. Takozvana ciprizacija Bosne i Hercegovine, kao na Cipru, gdje desetinama godina imamo ovaj grčki, europski Cipar i turski, vaneuropski, azijatski Cipar, ali taj turski Cipar isto normalno živi, imaju nekakvu uniju s Turskom i žive skoro normalno kao i ovaj europski dio Cipra. Snage Ujedinjenih naroda štite crtu između pravoslavaca i muslimana na Cipru i to traje desetljeće. Desetljećima, da se ispravim. Da li netko to hoće i ovdje? Pa upravo kada bi NATO ili EUFOR, koji, hajdemo reći, brani mir u Bosni i Hercegovini, stao na te entitetske crte, to je zbogom Bosni i Hercegovine. Trebaju neki zaboraviti, nazovi patriote, nema ništa ni od rata. Nema kritične mase ljudi da ovdje vodi rat. Ovdje jedino može spasiti ni Europska unija, ni NATO pakt, ni Sjedinjene Američke Države, ni Vatikan, ni Rusi. Ovu situaciju možemo spasiti mi. Iskrenim dijalogom mi možemo ovu državu napraviti operativnom, ali ne na način ko će koga prevariti. Evo vidimo i ovih dana iz Sarajeva sad kako se ne može po Republici Srpskoj djelovati, idemo sad po Neumu.
odakle općina Neum da se uknjižila vlasništvo dole zemlje i obale na općinu Neum. Nikom to nije smetalo 33 godine. Sad odjednom neki bi htjeli sve to u državno vlasništvo, pa da se iz Sarajeva zapovjeda s tim. Kako ćeš, čovječe Boži, kad je 99% neumskog vlasništva privatno vlasništvo? Čak i dva otočića, ova mala škoja, mali i veliki škoj, je u obitelji Pavlovića vlasništvo. Dakle, dole je sav grunt privatni. A obala se uknjižila općina Neum, gdje svi imaju pravo doći i ljetovat i živit, ali lokalna zajednica ima pravo prvenstva vezano za životno bitisanje na tom dijelu juga države Bosne i Hercegovine. U čemu je problem? Ne, stalno neke tenzije. More svi u nas, kao da će ga netko oteti. Nigdje neće, Neum je u Bosni i Hercegovini. I normalno da će lokalni žitelji se najviše tu pitat, kao što će u Zenici ili Sarajevu lokalni ljudi se najviše pitat kako će se odvijat život na tim lokalitetima ove naše nesretne države. Dakle, stalno podgrijavanje tenzija. Mi smo dosadili strancima. Kako to naši političari ne vide? Ne može Europski parlament ovdje uređivati bez obzira bile sankcije Dodiku ili ne. Jel neko misli da će ovaj Borenović ili Trivička ili netko drugi koji dođe umjesto Dodiga biti nekakav blaži političar, konstruktivniji? Ma ne, doći će 100 puta radikalniji, jer ovi ne napadaju, politička oporba Milorada Dodika ne napada ga zato što je on ekstremista, nego smatraju da je previše blag, a ovi drugi misle iz Sarajeva da će eliminacijom Dodika teći med i mlijeko. Neće. Moramo dogovoriti se i za ovaj izborni zakon koji je dosta bio aktualiziran na ovom Europskom parlamentu, koji se tiče Hrvata, da jednom narodu drugi, u ovom slučaju bošnjački, ne bira političke predstavnike, što stvara velike tenzije i probleme u normalnom koordinaciji političkog, građanskog i svakog drugog života. To je jedan problem. Drugi problem, državna imovina, zakon o državnoj imovini se mora donijeti, i ovih 14 prioriteta Europske unije koji zahtijevaju od nas, moramo listom svi stati za njih da bismo vidjeli negdje u daljini svjetlo Europske unije. Ovako nema ništa od ovoga. Neki priželjkuju propast Republike Srpske, ali kako ne shvaćaju, propast Republike Srpske je propast svih nas. Jel netko misli da se mogu provesti sankcije Republici Srpskoj, a da i mi svi ne osjetimo? Osjetit ćemo ih mi svi. Zbog toga moramo, dakle, krenuti u jedan iskreni dijalog na sve tri strane, pokušati se iz početka dogovoriti o onome o čemu se možemo dogovoriti, teške teme ostaviti za kraj i na takav način nekakvo zrno nade dati i nama samima, ali i Europskoj uniji, da Bosna i Hercegovina može biti obećavajuća država. Bez tog iskrenog dijaloga, očekujući da će nam Zapad počistiti smeće u našem dvorištu, mi smo u debelim problemima. Zato vjerujem da će doći u pamet svima onima koji rukovode ovom državom da se nekakvom iskrenom akcijom ovdje počnu pozitivistički odvijati neki događaj u budućnosti koji će doprinijeti boljom, rekao bih, i gospodarskom i političkom i sigurnosnom ozračju, da bi makar malo krenuli dalje. Šire idemo na našu drugu temu, a to je predstavnici privatnih tvrtki od parlamentaraca traže uvoz radne snage u BiH. Tematska sjednica o perspektivama ekonomskog razvoja Bosne i Hercegovine kroz prizmu stabilnih poslodavaca, koji je organiziralo Zajedničko povjerenstvo za ekonomske reforme i razvoj parlamentarne skupštine BiH, održana je prije 3 dana u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u Sarajevu. U svojim diskusijama predstavnici poslodavaca u BiH tvrdili su da BiH gospodarstvo posluje u teškim uvjetima. Posebno su upozorili na rastući nedostatak radne snage u građevinarstvu, metalskoj i drveno-prerađivačkoj industriji, turizmu i ugostiteljstvu, kao i na negativni trend masovnih migracija stanovništva, odnosno odlaska produktivne radne snage iz Bosne i Hercegovine u zemlje Europske unije.
Tako su među ostalim poslodavci ove godine zatražili više od 10.000 radnih dozvola za strance. Evo, ja bih istakao jedan drugi zanimljivi podatak, naime više od 350.000 stanovnika Bosne i Hercegovine nalazi se na evidenciji nezaposlenih, dok se istodobno procjenjuje da nam u realnom sektoru nedostaje oko 30.000 radnika raznih profila, te poslodavci u cilju očuvanja posla sve češće posežu za radnom snagom u treće zemlje, vjerojatno bi oni tražili više ovih radnih dozvola. Šire, poslodavci stalno traže uvoz radne snage iz trećih zemalja, međutim niko ne govori o povećanju minimalnih plaća koje bi sigurno poboljšale zadržavanje radnika u našoj zemlji. Kako ti gledaš na ovu inicijativu poslodavaca? Pa više puta sam i ovoj emisiji rekao, važni su svjetski resursi zlata, srebra, raznih ruda, nafte, plina, drugih energenata, ali najvažniji resurs u povijesti čovječanstva je čovjek. Bez čovjeka nema opstanka ni jednoj državi. Bez obzira na robotizaciju, umjetnu inteligenciju, svašta nešto, bez čovjeka živućega nema napretka. Nažalost, u Bosni i Hercegovini mi još uvijek i naši političari, nažalost i neki veliki poslodavci, nisu shvatili vrijednost ljudsku, ljudskog čovjeka, resurs čovjeka. Bez toga smo gotovi. Ja sam prekjučer bio u Mostaru, bio na kavi s jednom ekipom ljudi koji su nekad vodili veliku mostarsku tvrtku Autoprijevoz, danas ona zove Mostar Bus, jedan moj član obitelji je nekad bio tu, jedan od čelnih ljudi, pa smo zato otišli malo vidjeli tu tvrtku kako sada radi i ostao sam teško razočaran. One se nalaze pred slomom, ne zbog loših autobusa, solidan je vozni park. Nešto nemaju posla, Mostar je grad od 120.000 ljudi, grad mladi gdje je 16.000 studenata na obe strane, 10.000 učenika, 200.000 ljudi koji koordiniraju tu u i oko grada, jer je to regionalno središte ovog dijela države. I oni imaju posla, problem je nemaju vozača. Njima se jedan veliki problem stvara. Pardon? U ovome trenutku njima odlaze mladi vozači zbog slabih uvjeta, dakle plaća, i prisiljeni su uzimati stare vozače koji su u mirovini, umirovljenike. Ja trenutnom ravnatelju mog busa, Mostar busa, kažem, kako možeš čovjeka od 75 godina, koji ima visok tlak, koji ima 3 stenda, dopustiti da ti niz Kobilovaču u autobusu spušta 50 studenata i učenika iz Čitluka? Ne daj Bože da se nešto dogodi, jesi li svjestan da ćeš kazneno odgovarati? On kaže, prisiljen sam, nemamo djelatnika. Poslije tih umirovljenika, ja ne znam koga će više uzeti, jer 1.8. dolazi smak svijeta za državu, Njemci priznaju BH vozačke dozvole i gro ti mladi vozača, ne samo iz mog busa, će otići za Njemačku ili neke druge europske destinacije. Tko će ti tada voziti autobus? Ali pobogu 850 maraka mu vozači imaju, tko će mu danas na ovakvu inflaciju raditi za 850 maraka? Ja sam spomenuo jednu tvrtku, stotine ovakvih imate primjera. Poslodavci u ovoj državi moraju shvatiti da će morati dizati cijenu rada, makar pratiti za ona stopu inflacije koja je glomazna bila ove zadnje 3-4 pandemijske godine i probleme izazvane ovim ratom u Ukrajini, dizanje cijena energenata i tako dalje. Imamo tu specifičnu situaciju, drago ti si je spomenuo, 300.000 nezaposleni na evidenciji biroa rada, ali to je samo u federaciji, još 200.000 u Republici Srpskoj, to je 500.000 nezaposleni, to je zanimljivo, neko bi rekao sila ljudi koji mogu raditi, ali to je bezvezna brojka, jer ogroman tih broj ljudi je samo brojka, oni su već na nekim europskim destinacijama, rade neke poslove, a mnogi koji su tu još uvijek možda rade neke
poslove na crno. Stvarno je vrlo mali broj nezaposlenih ljudi, nema radne snage. Evo pođite, Ljubuški je relativno razvijena sredina, ne skroz, ali za neke druge općine dobro razvijena sredina. Vi pođite glavnom ulicom, na svakom drugom poslovnom prostoru vidjet ćete tražimo djelatnicu, tražimo djelatnika. Nema ljudi, ali nekad me i neki, ne svi, ali neki poduzetnici nerviraju kad ono prijete radnicima, ako nisi zadovoljan, aj ti kući, aj sutra naći bez problema radnike. Vraga ćeš naći. Nekad se i moglo do prije 5-10 godina. Ne može se više radnik, pogotovo kvalitetan, educiran kadar, kad ga izgubiš, mnogo si izgubio. Dok ti novog naučiš, ne samo naučiš, trebaš doći, naći bilo koga da ti uopće radi. To je ogroman problem. Nema needucirane, nego nema nikakve radne snage. I to je jedan ogroman problem za nas. Sad je drago, trenutno aktualno tih 10.000 zahtjeva, to će ići na 50, na 100.000 zahtjeva. Ima nešto ovdje Indijaca u BiH, Pakistanaca, ljudi iz Bangladeša, a ovdje kod nas vidimo ove dečke, pitao sam, oni su iz Nepala, ali oni se ispale tu za koji dan, pa odu u Njemačku, izgleda da je Ljubuški dođe samo kao odskočna daska da se malo oporave, dok ne dođu do novih informacija i onda se ispale negdje na zapad. Generalno, ovdje je definitivno veliki, veliki problem, kako ćemo, isto kao što je mogućnost rata problem, sigurnosna, ekonomske neprilike, ovdje je veliki problem upravo te radne snage i mislim da je krajnje vrijeme i država, ali i veliki poslodavci morat će se preslagati u svojim odlukama, dizati plaće, dnevnice i satnice gore, i to značajno gore, da bi mogli zadržati ovdje ljude. Mi zaista imamo sve uvjete, fantastičnu klimu, fantastičan geostrategijski položaj, sve je to istina. Međutim, ako je nedovoljna količina novca da ljudi mogu svoju obitelj prehranjivati, oni će svoju sreću i zadovoljštinu tražiti dalje po zapadnoj Europi ili možda Americi i Australiji. Dakle, upamet nam se, nema nam druge, pokušati ovo malo ljudi što je ostalo da zadržimo, da im dadnemo uvjete za dostojan život čovjeka, da može normalno razvijati svoj život na ovim prostorima, jer sve drugo nas vodi u katastrofu sa nesagledivim posljedicama. Šire, treća naša tema je summit NATO-a u Vilniusu. Naime, u glavnom gradu Litve, Vilniusu, održan je sastanak na vrhu Sjevernoatlantskog saveza u vrijeme globalnih napetosti u svijetu, kakvih nije bilo od hladnog rata, kažu neki. Summit je donio razočarenje Ukrajini, koja nije dobila ni pozivnicu ni točan vremenski okvir ulaska u NATO. Usvojena je zajednička deklaracija, kako kaže glavni tajnik NATO-a Jens Stoltenberg. Ona ima tri sastavnice. Prva je nastavak financijske, humanitarne i vojne pomoći Ukrajini. Najvažnije je prelazak sa sovjetskog standarda na smjernice i doktrinu koju ima NATO savez. Drugo je ulazak Ukrajine u vijeće za suradnju s NATO-om. A treće je, možda za Ukrajinu razočaravajuće, ne zna se ni datum, ali Ukrajina nije dobila ni pozivnicu za ulazak u NATO. Zanimljivo je da je hrvatska delegacija u Litvi na samitu NATO-a došla odvojeno, u još jednom znaku podjele između Pantovčaka i Banskih dvora u vojnim i vanjskopolitičkim pitanjima. Zoran Milanović u Vilniusu je bio sa svojim izaslanstvom, odvojeno od ministarske delegacije koji su činili šef diplomacije Gordan Grlić Radman i ministar obrane Mario Banožić. Evo, ja bih istakao kako je Zoran Milanović rekao da Ukrajina nije pozvana u NATO jer bi to značilo rat s Rusijom. Za mene je važnije što se događa u BiH nego što se događa u Ukrajini, naglasio je Milanović. BiH u kontekstu sigurnosne situacije nije bila tema razgovora na dvodnevnom samitu, izjavio je u razgovoru za Fenu iz litvanske prijestolnice zamjenik
ministra vanjskih poslova BiH Josip Brkić, koji je predstavljao BiH na samitu Sjevernoatlantskog saveza. Možda bi ovdje još bilo važno naglasiti da je strasti donekle raspirio i zamjenik predsjednika Ruskog vijeća sigurnosti Dmitrij Medvedev, koji je par dana prije samita izjavio da svaki rat može završiti mirovnim sporazumom ili uporabom nuklearnog oružja. Šire, Ukrajina je dosta toga dobila na ovom samitu, ali ipak evo nije dobila pozivnicu u NATO. Kako gledaš ti na ovaj samit? Pa ipak glavna vijest samita u Vilniusu je evidentno primanje još jedne vrlo važne članice, a to je Švedska. Naime, Turska je dugo držala taj embargo iz nekih svojih kurdskih i inih razloga protiv Švedske, ali očito da je nekakva kombinacija mrkve i batine američke prema Turcima urodila plodom, nešto su sitno obećali, malo mrkva, malo batina, i Turci su odustali od embarga i sad je više nego očito da je samo pitanje pro forme ratifikacija svih članica NATO pakta, primanja Švedske, mislim kao 31. članice NATO pakta, vrlo važne, jer ovim Rusi su potpuno zaokruženi i gore Baltičkim morem. Švedska, koja je i relativno jaka vojna sila, morate znati da oni imaju silu vlastitog naoružanja, jedno od najkvalitetnijih ratnih borbenih aviona tipa Gripeni. Dakle, vrlo važna članica, iako mi se ti Švedi nisu nikad sviđali, to je jedan dosta prostituirajući način ponašanja u zadnjih 50 godina. Kad im je odgovaralo prije 50 godina, nećemo ni u kakve alijanse, ni u kakav NATO, jer ulazak u NATO znači da će morat izdvajati 2-3% nacionalnog bruto dohotka za naoružanje, i to zajedničko, nećemo trošiti ni jedne marke, eura ili krune Švedske. Eto vam tamo, mi smo neutralci, ne interesirate nas. Sav novac samo Šveđanima. E, kad je vlastita guza došla u opasnost, kad je veliki ruski medvjed priprijetio i na Baltiku i Švedima, europska braćo, pomažite, primite nas u NATO okrilje, jer lakše se braniti 30 država skupa nego sam protiv velikog ruskog medvjeda. Eto, Europa je ipak odnosno primit će ovih dana, znači čim ratifikacije prođu članica, Švedska je nova članica, evidentno NATO pakta, ali treba upamtiti njeno bezobrazno ponašanje kroz povijest. Ali nema veze. Druga zvijezda je pokušala biti na ovome samitu Volodimir Zelenski, koji je tražio primanje Ukrajine u NATO pakt. Nevjerojatan je taj glumac, pa ko će te, čovječe Boži, primiti? Kad bi sad punopravnu članicu NATO pakt Ukrajinu primio, to je čisti treći svjetski rat, jer to je jedan od članova, član mislim 24 NATO pakta, kaže napad na jednu članicu je napad na sve članice NATO pakta. Znači, automatski primanjem Ukrajine svih 31 članica je ušlo u sami rat protiv Rusa. Rusi, koji bi se u tom trenutku normalno činili inferiornim, postala bi latentna opasnost da se brane sa onim što najjače imaju, to su njihove nuklearne rakete. To je smak svijeta, pogotovo za Europljane. Ipak Amerikanci su 10-12 tisuća kilometara od žarišta udaljeni, ali mi smo tu u susjedstvu. Pobogu, mi za par sati automobilom možemo u Lavov doći. On je tu preko puta, što se kaže, 1000+ kilometara od Zagreba. Dakle, tu treba biti jako oprezan. Volodimir Zelenski je dobio ogromnu pomoć. Pa Ukrajina se ne bi mogla 10 dana odbraniti da nije Europe i svijeta. Pa samo su Amerikanci 45 milijardi dolara pomoći dali. Ukrajini, do duše, Amerikanci su zato tisuće milijardi zaradili prodajući ostalim članicama NATO pakta mnoga vrsta naoružanja, prije svega ove F-35 i ove druge vrste njihovih fantoma, a i drugoga oružja. Međutim, sve druge države, uključujući Hrvatsku, su dosta pomagale. Hrvatska je čak
prva poslala naoružanje i Poljska skupa, dakle Ukrajini 250 milijuna eura pušaka, streljiva, ono prvo što je išlo. Kasnije nevjerojatna donacija Hrvatske, i sad mi to nije jasno kako, 14 transportnih zrakoplova je Hrvatska darovala Ukrajini, vjerojatno nisu valjda glupi naši toliko vojni stratezi, političari, da se nisu reosigurali, vjerojatno su Amerikanci obećali nešto nama, čim smo poklonili, zamislite, poklonili 14 transportnih zrakoplova Ukrajini. Koliko su tek onda Njemci, Francuzi, Talijani, Španjolci ili Poljaci, ponajviše radi i vlastitih interesa, pomogli Ukrajini. Dakle, dragi moj Volodimire, neće Ukrajina nikad ući u NATO pakt dok je rata. Kad rat prestane, ja sam prvi za to da Ukrajina postane nova 32. članica NATO pakta. Ali prije toga će trebati prestati rat. Kako prestati? Morat će dogovor biti Zelenskog i Putina. Nema nikakve prigode da se ovaj pakao završi bez dogovora. Meni nije jedna stvar jasna kod Zelenskog. On hoće da vrati taj istok Ukrajine, ali to je ogromno teritorijalno područje. To vam je da plastično slušateljima objasnim, kao od Ljubuškog do Frankfurta, 1200-1300 km i širinski 150 do 200 km. Zamisli to ogromno prostranstvo. Evo, ako ga čak Zelenski i osvoji, pa što onda? Onda je tek pakao. Koga će tu naseliti? Jer tu je i prije ovoga rata živilo rusofilno stanovništvo ili pravi Rusi, njih 7 miliona. Ostalo su bili rusofili. Svi oni, ako bi fizički čak i uspio, a teško će uspjeti to vratiti, sve bi se to stanovništvo pučani u Rusiju vratilo i ti bi imao područje od praktično Mariupolja gore do Bjelorusije, znači 1300 km gdje živi 5000 ljudi. Kako bi ih napunio, s kime? Pa pobogu, jedan Kijev kao najrazvijeniji, najmnogoljudnije područje Ukrajini, grad koji je prije rata imao između 4-5 milijuna stanovnika, po slobodnoj procjeni sad nije uopće veći od Zagreba, nema ni milijun, ljudi su nestali. Problem će se biti u Kijev vratiti, a kamalo u ove sredine iz istočnog dijela države. Dakle, zašto sam ovo sve rekao? Ne treba Zelenski previše žaliti ako bi jednog dijela domovine, nekadašnje domovine, se odrekao. Ali time bi ustabilio ova dvije trećine države koje kontrolira i opet i sa te dvije trećine on je uz Francusku najveća prostorna država u Europi. Dakle, imaš viška, jer njemu je problem od manjka ljudi. Iz Ukrajine je 20 miliona ljudi isparilo i evo ankete i po Njemačkoj ovih dana kažu, dvije trećine Ukrajinaca već sad kaže, nikad neće nigdje iz Njemačke otići, ovi što su u Njemačkoj, a jedna trećina razmišlja gdje bi nastavio ostatak života. Dakle, vrlo malo će se ljudi vratiti. Zelenski mora misliti na ljude, svakodnevno je ogroman gubitak puka, mora se privoditi kraju. Ne treba ovo shvatiti luzerski, gubitnički, on izdržava samo zahvaljujući svima nama, jer svi mi patimo, Ukrajinci najviše jer gube glavu, ali mi materijalno-tehnička sredstva i patimo zbog teške gospodarske situacije, zbog tog rata, i interes i Zelenskog, i Putina, i Europljana. Možda jedino ne Amerikanaca, jer oni neće više ovako prodavati oružje kao trenutno, ali svih ostalih je interes da ovaj rat stane, da nekakav održivi dogovor stupi na snagu, a onda neće biti problem i primiti Ukrajinu u euroatlantske integracije i makar ova dva trećinska Ukrajina da krene europskim putem razvoja uz pomoć Europe i svijeta, i gospodarski da se razvija, ali i sigurnosno, jer je to sigurnosno u ovome trenutku najvažnije, da ljudi ne ginu, a trenutno ginu, i vjerujem da će se ići k ovoj vrsti pameti, jer sve drugo vodi zaista u jednu dugogodišnju katastrofu koja može završiti, ne daj Bože, i nuklearnim ratom, jer što se prije ovo završi, priča o nuklearnom sukobu će biti završena, što se u veću krizu bude ulaziti, onda mogućnosti ti nuklearni strahota postaje, a onda jadni svi mi. Šire, hvala ti lijepa na ovim analizama.
Poštovani slušatelji, hvala i vama što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Radio Ljubuški na 99.4.